Čagrim, bajke, doktor sveznalica. Bio siromah seljak po imenu Rak. Taj jednoga dana dovezao u grad tovar drva, te ih prodao nekom doktoru. Doktor je upravo ručao, te seljak, kad je primao novac, vidje kako doktor lijepo jede i pije. Srce mu zadrhtalo od žive želje da i on bude doktor. Pošto je tako neko vrijeme stajao, napokon zapita, ne bi li i on mogao postati doktor. O, da, odgovori doktor, to je brzo gotovo. Što treba da činim? Zapita seljak. Prvo kupi sebi početnicu, u kojoj stoji spreda pijetao. Stane ga doktor upućivati. Drugo, prodaj kola i svoja dva vola, te za taj novac kupi odjela i uopće što je potrebno za doktorsko umijeće. Treće, naruči natpis koji glasi ja sam doktor sveznalica, pa ga pribij iznad kućnih vrata. Seljak učini sve kako mu bi rečeno. Pošto se već neko vrijeme, ne baš puno, bavio tim svojim doktorstvom, bi nekom velikom gospodinu ukraden novac. Saznavši da ima doktor sveznalica u tom i tom selu, koji mora znati kamo je dospio novac, odveze se tamo i upita ga, da li je on doktor sveznalica. Da, tu sam ja, potvrdi sveznalica. Hajde onda sa mnom pa mi pronađite novac. Dobro, pristane sveznalica, ali moja žena Greta mora sa mnom. Gospodin bijaše sporazuman, pusti ih oboje da sjednu u kola i svi se zajedno odvezu. Kad stigoše u plemički dvor, što je već bio prostrt, i doktor sveznalica morade da najprije ručati, pa i njegova žena Greta. Kad je došao prvi sluga sa zdjelom punom ukusna jela, gurne seljak svoju ženu i šapne. Greta, ovo je prvi, misleći pritom na onoga koji je donio prvo jelo. Sluga je mislio da to znači prvi kradljivac, pa, kako je doista i bio, uplaši se i upozori vani svoje drugove. Doktor zna sve, stradat ćemo, rekao je da sam ja prvi. Drugi se sluga nije usudio ući, ali je morao, pa kad je došao sa svojom zdjelom, gurne seljak svoju ženu. Greta, ovo je drugi. I taj se sluga preplaši, te se požuri da što prije iziđe. I treće mu nije bilo bolje. Seljak će opet svojoj ženi. Greta, ovo je treći. Četvrti sluga donese pokrivenu zdjelu i gospodinu da iskuša doktora, reče mu neka pokaže svoju vještinu i kaže što se u zdjeli nalazi. Bijahu raci. Seljak dobro promotri zdjelu, ali nije znao što da kaže, te promrmlja. Ah, jedan li sam ja rak? Kad je to gospodin čuo, usklikne, eto, zna on, pa će jamačno znati u koga su novci. Sluga se prepadne i namegne doktoru, neka malko iziđe. Kad je izišao, priznaše sva četvorica da su ukrali novac. Još izjaviše da će njemu predati novac, pa i lijepu nagradu, ako ih ne oda, jer bi inače stradali. Ujedno mu pokažu gdje je novac sakriven. Doktoru je to bilo dosta. Uđe, sjede za stol i reče, gospodine, sada da potražim u svojoj knjizi gdje se nalazi novac. Peti se sluga dotle zavukao u peć da čuje ne zna li doktor još štogod. Ova je lista u svojoj početnici tamo amo tražeći pjetla, pa kako ga nije mogao odmah naći, ljutito će, ti si svakako unutra, moraš također van. Sad je onaj u peći mislio da doktor nišani na njega, pa skoči iz peći uplašan i zaviče, ovaj čovjek zna sve. Na to doktor sveznalica pokaže gospodinu gdje se nalazi novac, a nije odao kradljivaca. I od njega i od njih dobije mnogo novaca kao nagradu i postane znamenit čovjek.